Bilo je to moje najbolje provedeno vrijeme u životu. Radovala sam se djeci u malom domu koji sam posjetila isti dan kad sam stigla u Franjevačku misiju. Oni su se radovali svakoj poklonjenoj igrački, priboru za školu, a najviše slatkišima, kao i mom fotoaparatu, mobitelu, naočalama s kojima su se željeli igrati i isprobavati ih. Razumljivo, jer oni takve stvari nemaju. Predivna je to zemlja koja me osvojila već prvi dan, kao i ljudi i djeca. Svaka nedjeljna misa u nekoj drugoj crkvici, u nekom drugom selu, bila je priča za sebe. Za taj dan ljudi se posebno urede i obuku najbolju odjeću koju imaju. Čisti su, uredni, a djevojčice dođu u sjajnim dugačkim haljenicama, kao da idu na prvu pričest. Mnogi dječaci su u odijelima jarkih i sjajnih boja. Pleše se i pjeva cijelo vrijeme. Bez milodara se ne dolazi u crkvu, iako ni sami nemaju za hranu. Donosi se sve što se nađe, od voća, povrća, a nađe se i poneka živa kokoš ili janje. Nakon mise, djeca već po običaju stanu u red za bombone koje smo donijeli. Posjetila sam i veliko marijansko svetište u tom dijelu Kenije koje se još izgrađuje, no posjetitelja ne nedostaje. Nalazi se u prelijepom planinskom dijelu Subukije. Tu se nalazi i samostan Franjevaca konventualaca. Posjećujući udaljena sela, pješačeći kilometrima do njih, nagledala sam se siromaštva kako se ne može ni zamisliti kod nas. No, domaćini bi me odmah pozvali u kuću, pronašli neko sjedalo i ponudili nešto od hrane. Odbiti se ne može. Najčešća hrana je grah i kukuruz. Djeca u Africi rade od malena. Tako pomažu u kuhinji u pripremi obroka, donose vodu i zarađuju 1 euro dnevno radeći na obližnjim farmama. To je surova stvarnost Afrike. Kamp. Na tisuće djece i ljudi živi u ovom kampu bez osnovnih uvjeta za život, bez struje, vode, hrane. Nakon misije u Keniji osnovala sam humanitarnu udrugu Plavi anđeo kako bih mogla pomagati djeci u Africi. Moje srce ostalo je u Africi. Trudim se raditi što više akcija u udruzi kako bi prikupila dovoljno sredstava za pomoć. Radim na projektu volontiranja i sponzoriranja djece u Ugandi, tako da je moja sljedeća, to druga humanitarna misija, skori odlazak u Ugandu.